Iako znamo da će teško ovakva tema jedna proći nakon 20 godina traženja, zahtijevanja, danas se u Hrvatskom saboru raspravlja o Zakonu o znanosti i visokom obrazovanju. 20 godina se ta tema nekako gurala i nikako da iziđe i da uredi kompletan sustav visokog obrazovanja i znanosti u Hrvatskoj. Mi kao HSLS ćemo podržati taj zakon. Taj zakon donosi toliko željenu transparentnost u hrvatski visoko obrazovni znanstveni sustav. Isto tako racionalno raspolaganje sa državnim novcem. Znaćemo točno kuda, kako, na koji način državni novac ide, ali isto tako podizat će se i sama kvaliteta obrazovanja, što je bilo izuzetno bitno jer smo svjedočili dosta neujednačenim kriterijima što se tiče samih visokoškolskih i znanstvenih ustanova. Ovdje je sa mnom danas na press konferenciji Darko Klasić, naš saborski zastupnik, koji će vam više reći o toj temi i zašto ćemo mi konkretno podržati ovakav prijedlog zakona koji, kao što sam i rekao, čekamo 20 godina, ali isto tako i gospođa Dijana Radovniković, predstavnica inicijative 300x300. Naime, ovaj zakon po prvi puta izjednačuje diskriminirani položaj, ispravlja tu jednu nepravdu i diskriminirani položaj svih onih studenata koji su završili stručne studije u odnosu na sve one studente koji su završili sveučilišne studije. Dakle, po novom zakonu uvrštena je u zakon i inicijativa i sve ono o čemu su pričali iz inicijative 300x300, čime se tako isto izjednačuje upravo taj, ispravlja ta jedna nepravda, izjednačuje status studenata stručnih studija i studenata sveučilišnih studija. Evo, Darko, molim. Hvala, Dario. Evo, dobro jutro svima. Izrazito mi je žao zapravo što se danas i poklopio ovaj termin jednog jako bitnog zakona, pogotovo i za našu stranku, a i za visoko obrazovne institucije u Republici Hrvatskoj, kao i sva hrvatska sveučilišta koji su svaki dan suočena sa sve većim brojem problema sa današnjim sjednicom antikorupcijskog vijeća, pa je taj zakon malo možda gurnut u stranu. Ono što je bitno u ovom zakonu i o čemu se najviše digla prašina u javnosti je to je takozvana autonomija sveučilišta koja je, vidimo, potekla zapravo i tu od matičnog zagrebačkog sveučilišta. Mi prijedlogu zakona rješenja zakonska podržavamo iz jednostavnog razloga, zato jer oni koji financiraju, a to su konkretno hrvatski građani, nemojmo se zaboraviti da se visoko obrazovanje većinom u Hrvatskoj financira iz pozicije hrvatskog proračuna, imaju pravo kontrolirati kako se troši taj novac. Do sada je bio često slučaj, pogotovo na sveučilištima, da se novac dobiva od hrvatskih poreznih obveznika, a sva sredstva koja se ostvaruju na tim sveučilištima u programima sa strane se dijele među djelatnicima sveučilištima. Umjesto da se ulagalo u sveučilišnu kvalitetu, imali bi danas veću razinu kvalitete sveučilišta u Hrvatskoj. Taj novac se dijelio sa strane i mislim da je prvenstveno od tuda dolazi pitanje otpora prema promjenama u ovom zakonu. Model koji je država zapravo primijenila je takozvani mekani model, primjer je zapravo Finske koja isto primjenjuje isti model. Uvodi se transparentnost, zakonodavac i hrvatski građani imaju pravo nadzirati kako će se trošiti njihov novac. Dapače, i u ovom zakonu ono što nam se čini pozitivno je mogućnost napredovanja i djelatnika visokih škola i zaposlenika sveučilišta koji do sada su bili diskriminirani, možda s jednog strane zbog ograničenja samog zakona, taj se sad model zaobilazi i to je nešto što je pohvaljujuće. U svakom slučaju, model gdje se volimo pozivati na obrazovanje i na znanje u hrvatskom društvu kao prioritete hrvatske politike, da može nadzirati hrvatski porezni obveznici država je nešto što je nama prihvatljivo. Evo ga, toliko od mene. Dijana, hoćeš ti nešto ispraviti? Dobar dan, evo ja ću biti vrlo kratka. Danas studenti u Republici Hrvatskoj, studenti stručnih studija napokon postaju ravnopravni svojim kolegama sa sveučilišnog studija. Ovo je nešto što smo čekali 20 godina i ovo je nešto na čemu mi intenzivno radimo posljednje 2 godine. Želio bih se zahvaliti ministru Fuchsu na razumijevanju, na razumu. Trebalo je vrlo,
velika hrabrost da bi se ovakav zakon donio u Republici Hrvatskoj obzirom na neke lobije. I evo, velika hvala HSLS-u, velika hvala zastupniku Klasiću koji je bio naš glas od prvog dana, koji nas prati na ovom našem putu i evo, mogu napokon reći da za studente stručnih studija u Republici Hrvatskoj dolaze nekakva sretnija vremena. Hvala vam. Najprije ovoj temi, gospodine Hrebak, je li ovo sukob unutar HDZ-a vezano za ovaj set zakona? Naime, dojam je da jedan dio HDZ-ovih veterana zajedno sa Zagrebačkim sveučilištem je dosta intenzivno pokušao stopirati ove promjene. Ja sam se u politici naučio da nemoj gledati ono što je bilo, nego ono što je danas. Dakle, ono što je danas je konkretan prijedlog zakona, onako kako je HSLS tražio, onako kako je tražio, ne samo HSLS, nego kao što vidite, inicijativa, ali i određeni dio i svih drugih političkih stranaka, pa i HDZ-a. Dakle, na kraju krajeva ministar HDZ-a donosi zakon, ja tu čestitam kolegi Fuksu, tu ću stati. Dakle, neću ulaziti ono što je bilo prije, nego čestitam kolegi Fuksu, ministru Fuksu, zato što se odlučio nakon 20 godina napraviti zakon koji će unaprijediti hrvatski znanstveni i visoko obrazovni sustav. Hvala.